Jakelić održala fantastičan koncert u zagrebačkom Petom kupeu. Pravila igre oduševila publiku u klubu Bugalu. Točno nas tjedan dana dijeli od četvrte dodjele nagrada Top HR Music Awards. Valerio pjesmu posvetio svojoj zaručnici. Donosimo premijeru spota Ljubavi moja. Hvaljena mlada kantautorica Lu Jakelić ispunila je još jedan svoj cilj. U pratnji svog benda održala je prvi veliki samostalni koncert u Zagrebu. Apsolutni mir i opuštenost i možda čak i preopuštenost u ovom slučaju, naravno to će se vjerojatno promijeniti gore na pozornici, ali dugo smo čekali, vrijeme je, spremni smo i ja stvarno jedva čekam, evo. S jednakim nestrpljenjem to je čekala i publika ispunjenog kluba Peti Kupe. Njen najveći plus je upravo sviranje u živo. To je u stvari, baš pričao sam i sa bendom sada u backstage-u, da sjetili smo se među prvim svirkama koje smo imali na jednom eventu, u jednom jako lijepom hotelu, organizator se nije udostojio naći razglas. I mi smo svirali akustično pred prepunim ljudima i tad sam skužio u stvari ovoga. Mislim, glupo je to reći, onak, nije skužio, nego ti vidiš da osoba i bez mikrofona nešto radi. Na pozornici mi je, i kad ljudi dođu, mi je samo bitno da vide, da osjete i čak ne o meni, nego kroz mene. Znači, nešto u njima što treba izaći na vidjelo da osjete kroz moju glazbu. Lu je pozornost privukla hvaljenim prvijencem Sve o čemu sam šutjela. Sjajne kritike i velika očekivanja opravdala je krajem prošle godine novim studijskim albumom Šesto čulo, najavljenim uspješnim singlovima Zidovi, Sjene i Kuća, za čiju je izvedbu nominirana za ovogodišnju glazbenu nagradu Porin. Sad su tu dva albuma, to je 30 pjesama, zezamo se, nismo više mali. I prvi album nije odsviran do kraja, tako da naravno ćemo ga svirati večeras, ali i svježe pjesme i nekakve obrade, vrlo malo njih koje su obilježile neki moj put, zbog kojih su me možda ljudi upoznali prije autorskih, tako da evo, nekakav miks mog života u kratko vrijeme. Za koncert se tražila ulaznica više. Mnogi njezini prijatelji i kolege nisu željeli propustiti priliku vidjeti i doživjeti Lu na pozornici. Fantastična prilika, Lu ima novi album, jedna draga kant autorica, mislim da će biti puno lijepih pjesama i jedan fantastičan koncert. Lu je moja jedna od najboljih prijateljica. Prijateljice smo već 10 godina i zaista evo pratim njezin rad dok je još sve bilo u sobi, u našem zajedničkom stanu i dok smo bile cimerice i lijepo je vidjeti kako je to se preraslo u nešto jako, jako veliko. Pa mislim da ima sebe, da ima svoj zvuk, da ima svoje mjesto baš onako unikatno i treba se toga držati i biti što više svoje ono što je. Zagrebački koncert bio je najljepša uvertira u koncertnu godinu Lu Jakelić. Sad Zagreb preživimo, onda smo Split, Šibenik, pa Rijeka, Osijek. Mislim, možda zvuči spektakularno, ali zapravo, ili manje spektakularno, ali to su sva mjesta koja promatramo da su tražili, da žele da dođem. A najviše se veselimo regiji i to sam ko papiga se ponavljam, ali Sarajevo, Podgorica, Beograd, obećali smo i ako ja to ne odsviram ovo ljeto, ne da sam ja gotova, nego i vi svi skupa sa mnom. Nakon duge 4 godine članovi grupe Pravila igre konačno su zasvirali u Zagrebu. Znaš šta, stalno nas pitaju kad će neki Zagreb, kad će Zagreb, a mi za Zagreb želimo pripremiti stvarno nešto ono da je mega, kako njima, tako i nama. Mislim da je Bugalu, pogotovo meni jer sam odrastao tu u Trnju, znaš, meni je to ono, osjećam se kao doma i stvarno jedva čekamo da zaprašimo nešto sa sva tri albuma, znači kompletnih 26 pjesama koje postoje Pravila igre ćemo danas odsvirati, tako da bit će veselo. Zagreb ko Zagreb je značajan na jako puno nivoa za nas, jer smo svi više manje rođeni u Zagrebu, imamo jednog Bjelovarčana, ali mi svi ostali, možda ne živimo svi u Zagrebu trenutno, ali smo zapravo tu rođeni i uvijek gravitiramo prema Zagrebu, volimo putovati, svirati svugdje. Ali ipak, kako kažu, ono, u vlastitom dvorištu je ponekad najljepše i najteže. Koncertom za pamćenje u klubu Bugalu obilježili su reprizu Valentinova i Dan zaljubljenih sa brojnom publikom te premijerno predstavili novi album Usne od šećera. Sklop je pjesama koje smo izdavali tokom zadnje 4 godine.
Činjenica je da nas je korona i 2020. i 2021. poprilično nas je to sve ono usporilo i vrlo vjerojatno bi izdali album u 2021. se ja usuđem reći, tako da ja tom logikom isto nemam 30, ja sam još uvijek sebi na 28. Nazvali smo ga Usna šećera po najuspješnijoj pjesmi s tog albuma i mislim da je najprepoznatljivija nekako je stvorila taj neki ono brand awareness kad kažeš Usna šećera, pravila igre, tako da to je bilo bitno. Višesatno glazbeno putovanje rasplesalo je okupljenu publiku, koja će koncert pamtiti po sjajnim efektima i spektakularnom otvorenju koncerta. Volimo publiku koja je vesela i strastvena, koju ponese pjesma i naš nastup, jer puno lakše je svirati pred takvim ljudima i puno lakše je prenijeti tu neku emociju, jer to je uvijek dvostrana komunikacija. Užasno teško je svirati kad ljudi nisu zainteresirani ili kad recimo nisu došli na koncert da se zabave. Sve uštogljeno. Zato volimo publiku koja je vesela, koja skače, koja pjeva, koja se veseli i kad mi to možemo osjetiti, jer onda je nama puno, puno bolje doživljeno. Audiovizualni show, kakav se rijetko viđa, privukao je brojne poznate goste i prijatelje koji su došli poslušati sjajni bend. Vjerna publika došla je iz Rovinja, Osijeka, Varaždina i ostalih dijelova Hrvatske jednoglasno pjevati svaki stih. Jedna radna godina, nadamo se puno koncerata, zanimljivih projekata još ima o kojim ja još ne smijem osobno pričati, ali ja se nadam da će 2023. godina biti stvarno zanimljiva i dobra. Pa ja bih samo rekao da sigurno na četvrti album nećemo čekati dugo ko na treći. Već za koji dan u etere stiže njihova nova pjesma Luđak, kojom će pravila igre nastupiti na ovogodišnjem Zagrebačkom festivalu 17. ožujka. Nagrade za najuspješnije i najslušanije glazbenike u protekloj godini Top HR Music Awards dodijelit će se 23. veljače u dvorani Lisinski u organizaciji Hrvatske diskografske udruge i RTL-a. Osim slavlja najuspješnijih u 11 kategorija, ovogodišnja dodjela obilježit će i 75 godina postojanja Croatia Records, bivši Jugoton, najstarije i vodeće diskografske kuće na ovim prostorima. Uz bogatu arhivu i preko 90.000 snimaka raspoređenih na više od 18.000 artefakata, Croatia Records čuva glazbenu baštinu naroda i nacionalnih manjina bivše države u suvremenom tonskom arhivu u skladu sa svjetskim standardima. Ove godine obilježava se i 100 godina od rođenja Mr. Morgana, veličanstvenog Ive Robića. U njegovu čast zapjevat će Robert Mareković, a u tome će mu pomoći mladi pjevač Marko Kutlić i kantautorica Pava. Osim njihovog nastupa, publika će moći uživati i u nastupima Jasne Zlokić, Danijela Popovića, Borisa Novkovića, U Grupe, Matije Dedića, Željka Bebeka te Vlatka Stefanovskog. Izvođača čiji se hitovi pjevaju godinama i koji su svojim doprinosom zadužili glazbenu baštinu, ali i nekih od dobitnika ovogodišnjih nagrada. Čuješ li pjesmu ljubavi moja i vapaj srca koji te zove i topli zagrljaj na tebe čeka da s tobom podijelim životne snove. Pjesma je samo zov srca tvoga, ona je kaplja što struji u meni i pamtim te dane iz života moga što dadoh ih voljenoj ženi. Nek opet tiho gitara svira što imah sve dadoh tebi, ostaješ vječno u mojoj duši, voljena ženo ti si moj svemir. Nek opet tiho gitara svira što imaš sve dadoh tebi, ostaješ vječno u mojoj duši, voljena ženo ti si moj svemir.
večna svjetlost razdvaja maglu i srca čežnju daljini šaljem i nježni dodir ljubavi plamen miluje dušo tvoj plavi pramen. Nek opet tiho gitara svira što imaš sve da doh tebi ostaješ vječno u mojoj duši voljena ženo ti si moj svemir. Nek opet tiho gitara svira što imaš sve